Dobar dan, dobrodošli u još jedan video koji s vama ću danas ja odraditi. Radit ćemo jutarnje vježbe za razbuđivanje tijela. Lagano buđenje, moramo malo aktivirati cijelo tijelo kako bi lakše otišli kroz dan. Naravno, aktivni kroz godinu i to je to. Bradu ćemo staviti na prsa i polagano se spuštati kao crvić do tla. Idemo u lagani počučanj nogama. Dobro. I nakon toga vraćamo istim putem nazad do gore. Kralježak po kralježak moramo proći kako bi lagano aktivirali cijelu kralježnicu. Vrlo je bitno da razmišljate kako su vam dugačka leđa, odnosno vrat, osjećaj kao da visite sa stropa. Ponovno odlazimo u roll down, odnosno kralježak po kralježak. Do tla idemo u lagani počučanj. Rukama lagano hodamo naprijed do pozicije skleka. Zadržimo nekoliko sekundi, zatim vraćamo nazad, istim putem, do počučnja i roll up, odnosno ispraviti kralježnicu i vrat. Uvijek ista početna pozicija, roll down, kralježak po kralježak, lagani počučanj kad smo stigli do poda, hodamo do pozicije skleka. U toj poziciji lagano rotiramo kukiće lijevo, desno. Lagano vraćamo nazad, dolazimo do počučnja, roll up gore do najviše točke tako da osjetimo rast u vratnoj kralježnici. Iz toga idemo u roll down dok ne dođemo do najniže točke. Idemo u lagani počučanj, hodamo rukama do pozicije skleka. Sada iz te pozicije čvrsto i ravno podižemo desnu pa lijevu nogu. Noga mora biti ispružena tako da aktiviramo gluteus i petu guramo u strop. Hodamo polako nazad do počučnja, roll up do početne pozicije. Iz toga idemo u roll down, polako do tla, lagani počučanj, hodamo do pozicije skleka. Iz pozicije skleka otvarat ćemo, odnosno podizati desnu pa lijevu ruku, ali na način da ju dovedemo skroz iza dok ne otvorimo cijela prsa i vratimo nazad. Isto to učinimo sa lijevom rukom. Nakon toga ponovno vratiti do počučnja i lagano roll up. Ponovno iz iste početne pozicije, kroz roll down, lagani počučanj, hodat ćemo do pozicije skleka. Gurat ćemo stražnicu nazad, pružat ćemo ruke, pružat ćemo cijela leđa i kralježnicu i naravno pogled će nam biti u smjeru naših stopala. Ne smijemo lomiti vratnu kralježnicu, nego neka ona bude produžetak. Iz te pozicije odlazit ćemo polagano kroz kontrakciju do skleka i vraćat ćemo u piramidu. Aktivirat ćemo iz dijelice lagano prevrtanje prema naprijed i nakon toga ponovno vratiti do počučnja i lagano roll up. To bi bilo to. Nadam se da ste se razbudili, a mi se vidimo u sljedećem videu.